Da su Sjedinjene Američke Države i Evropska unija željeli postizanje dogovora između hrvatskih i bošnjačkih pregovarača na završnoj rundi pregovora u Neumu, sporazum bi bio postignut. I slijepcima je jasno tko je strana kojoj nije odgovaralo da se izmijeni izborni zakon na način da Hrvati mogu izabrati svog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i svih 17 izaslanika u Federalni dom naroda i posredno svih 5 izaslanika u Dom naroda Parlamenta Bosne i Hercegovine. Iluzorno je bilo očekivati kako će oni koji su uzurpirali ustavno pravo Hrvatima da biraju svoje političke predstavnike, zahvaljujući pravnom nasilju bivših visokih predstavnika, dobrovoljno se odreći otetog. To je bilo moguće postići jedino upozoravanjem da će sarajevski uzurpatori snositi ozbiljne posljedice ukoliko ne vrate ukradeno. Nema sumnje da bi prijetnje sankcijama američkih i evropskih diplomata glavnom bošnjačkom pregovaraču i otkazivanje podrške sarajevskoj politici natjeralo Izetbegovića da razmisli o svrsishodnosti traženja izgovora za neprihvaćanje nijednog ponuđenog rješenja koje je provodilo presude kako Ustavnog, tako i Europskog suda za ljudska prava. Nažalost, to se nije dogodilo. Izjava američkog diplomata Matthew Palmera kako Hrvatima treba osigurati da budu predstavljeni u institucijama Bosne i Hercegovine na kraju neuspjele medijacije bila je jedna od rijetkih izjava kojom su međunarodni dužnosnici upozorili na bit problema. No i ona je imala više fakultativni nego prijeteći ton. Umjesto prijetnji sankcijama u jeku pregovora, lažni visoki predstavnik Christian Schmidt, kojeg podržava Zapad unatoč tome što ga nije potvrdilo Vijeće sigurnosti UN-a, ohrabrio je bošnjačke pregovarače da ne prihvate dogovor izjavom kako će se izbori održati u listopadu bez obzira izmijenio se neustavni izborni zakon ili ne. Uz blage sankcije separatističkoj politici Milorada Dodika i nikakve unitaristima za opetovano gaženje ustavnih prava jednog po Ustavu i Dejtonskom sporazumu konstitutivnog naroda, Zapad je, čini se, odlučio stvari u BiH pustiti da idu svojim prirodnim tokom. Drugim riječima, izgledno je kako su SAD i Evropska unija nakon bezuspješne medijacije u pregovorima između Bošnjaka i Hrvata odlučili dići ruke od Bosne i Hercegovine i fokus svojih aktivnosti eventualno usmjeriti isključivo na preveniranje mogućih oružanih sukoba. U takvim okolnostima pred političkim vodstvom Hrvata su tri opcije. Prva je prihvatiti izglednu mogućnost da nakon sljedećih izbora ponovno budu majorizirani u izboru hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i vlade Federacije BiH, što bi bilo ravno izdaji nacionalnih interesa naroda kojeg predstavljaju. Druga mogućnost je bojkotirati održavanje izbora po neustavnim i nedemokratskim pravilima. I treća, ako se oni unatoč tome održe, spriječiti političko podrljivanje od brojnih Bošnjaka. Nema nikakve dvojbe da bošnjačka politička elita i bošnjačka javnost ne prihvaćaju načelo ravnopravnosti Hrvata koje je temelj i Washingtonskog i Dejtonskog sporazuma. To su bezbroj puta dokazali u protekla više od 2 desetljeća. To pokazuju neprestano i tu će politiku bez sumnje nastojati provesti i nakon izbora u listopadu ove godine. Kako predaja nije opcija, razmotrimo reperkusije bojkota izbora potpunog ili djelomičnog na očuvanje suvereniteta Hrvata u BiH. Potpuni bojkot izbora podrazumijevao bi nesudjelovanje kako hrvatskih stranaka, tako i birača u izboru zastupnika za županijske skupštine, zastupničke domove Federacije BiH i BiH, domove naroda i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Takav potez ne bi se mogao opravdati nepristajanjem na diskriminirajuća izborna pravila za građanska predstavnička tijela, županijske skupštine te zastupničke domove, budući da odredbe izbornog zakona koje se odnose na izbor zastupnika u ta zakonodavna tijela nisu ni protuustavna ni za Hrvate diskriminirajuća. To međutim nije slučaj s izbornim pravilima za izbor izaslanika u domove naroda i članove predsjedništva Bosne i Hercegovine, koja je Ustavni sud BiH poništio kako kao diskriminirajuća jer Hrvatima ne jamče izbor političkih predstavnika u te institucije po Ustavu namijenjene za predstavljanje konstitutivnih naroda. Uz to, ta izborna pravila diskriminiraju i one građane BiH koji se ne izjašnjavaju kao pripadnici konstitutivnih naroda, što je u nekoliko presuda utvrdio i Europski sud za ljudska prava.
Bojkot izbora za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine ne bi međutim za Hrvate imao nikakvog pozitivnog efekta jer ne bi spriječio ponovni izbor Željka Komšića bošnjačkim glasovima za hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Već sada možemo pretpostaviti kako bi taj bojkot usto bio tretiran tek kao demokratsko pravo svakog građanina da izađe ili ne izađe na izbore. S obzirom da na izbori onako ne izlazi više od 55% birača, 15% veća ili manja izlaznost ne bi ništa promijenila. Jedini mehanizam koji međutim može spriječiti majorizaciju Hrvata u izboru vlade Federacije BiH je bojkot posrednih izbora za Dom naroda Parlamenta Federacije BiH. Skupštine županija s hrvatskom većinom mogli bi bojkotirati izbore izaslanika u klub Hrvata, čime bi se spriječilo konstituiranje drugog federalnog doma. No, ukoliko bošnjačke stranke uspiju ovladati 1/3 izaslanika u hrvatskom klubu, to ne bi spriječilo bošnjačke stranke da formiraju izvršnu vlast bez predstavnika Hrvata. Bojkot posrednih izbora vjerojatno bi bio praćen snažnim optužbama bošnjačkih političara i medija za opstruiranje Dejtonskog sporazuma te pozivanje međunarodne zajednice i visokih predstavnika na sankcioniranje hrvatskih dužnosnika. Bez postojanja hrvatskog kluba u kojem bi hrvatske stranke imale vjerojatno 2/3 većinu, ne bi bilo moguće formirati ni 3 do 4/5 hrvatskog kluba Doma naroda Parlamenta BiH, a to znači onemogućavanje svake zakonodavne aktivnosti državnog parlamenta. Iz ovog vidimo kako jedino bojkot posrednih izbora za domove naroda može spriječiti, bar djelomično, rušenje suvereniteta hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. No, ukoliko i unatoč tomu kršenjem zakona i ustava vlast u Federaciji BiH i Bosni i Hercegovini bude uspostavljena, hrvatskim političkim predstavnicima neće preostati drugo do da konstatiraju da je Dejtonski sporazum pogažen i da pokrenu proces povratka na stanje prije Dejtona i Washingtona. No, prije usvajanja deklaracija o proglašenju i uspostavi nove teritorijalno-administrativne organizacije na prostoru na kojem je prije potpisivanja Washingtonskog i Dejtonskog sporazuma egzistirala Hrvatska Republika Herceg-Bosna, potrebna je sustavna i sveobuhvatna priprema zakonskih i kadrovskih rješenja kojima bi bio zaštićen suverenitet hrvatskog naroda i prostora na kojem Hrvati čine većinsko stanovništvo u Bosni i Hercegovini. I tu ne treba otkrivati toplu vodu. Hrvati su naime pokazali da znaju kako se to radi proglašavajući i uspostavljajući Hrvatsku Republiku Herceg-Bosnu u puno težim okolnostima.